Poštovani gledatelji, dobro večer. Moja večerašnja gošća je europarlamentarka Marijana Petir. Dobro večer i vama, gospođo Petir. Hvala vam na pozivu, dobro večer vama i pozdravljam vaše gledatelje. Pogledat ćemo kraći uvodni prilog nakon kojeg slijedi razgovor. Ovaj put Marijana Petir nije izabrana u Europski parlament, a nije joj nedostajalo puno glasova. Bez stranačke infrastrukture, sa u posljednji čas prikupljenih 11.500 glasova, Petir je između 33 liste osvojila respektabilnih 4,4% glasova, od čega čak 40.000 preferencijalnih, što je osiguralo 6. mjesto po broju glasova od svih političara koji su izašli na izbore. S vlastitom neovisnom listom u EU parlament zasad će samo Mislav Kolakušić. Ali njegov neočekivani uspjeh te respektabilan broj glasova koje je Petir osvojila govore da takve misije više nisu nemoguće ne samo na europarlamentarnim, već i na nacionalnim izborima. Ilustracije radi, osvojila je neznatno manje glasova od amsterdamske koalicije 7 stranaka u kojoj ključnu ulogu ima HSS, njezina bivša stranka. Da je išla s nama, mogla je sigurno u Europski parlament, a mi bismo osvojili očekivani 5. mandat, zdvajaju iz HDZ-a. Desni od njih s tugom prebrojavaju propale glasove jer bi prema njihove računici umjesto jednoga osvojili 3, a možda i 4 mandata da je gospođa Petir s drugim konzervativnim opcijama išla zajedno. Ovaj put nije, ali ove godine nas očekuju najprije predsjednički, a onda sljedeće i parlamentarni izbori. Gospođo Petir, respektabilan rezultat s obzirom da ste išli sami, ali nije prošlo. S kim i kuda dalje? Pa prije svega zahvaljujem svim biračima koji su me podržali, koji su u samo 2 dana prikupili preko 11.000 potpisa za moju kandidaturu i na ovim izborima dali povjerenje mojoj listi od gotovo 50.000 glasova. To jest veliki politički kapital i sasvim sigurno treba razmisliti o načinu kako dalje nastaviti raditi za dobrobit građana Republike Hrvatske. To je moj put, to je moj poziv i moje poslanje i sigurno ću na tom putu i ostati. Vi ste europarlamentar na odlasku. Dakle, da ukratko objasnimo gledateljima sadašnji vaš status. Nama mandat traje do kraja lipnja, odnosno do 1. srpnja. Sa 2. srpnjem ide novi saziv Europskog parlamenta, konstituiranje i tad će nastupiti u stvari na dužnost novi zastupnici kada naš mandat prestaje. Da. Nakon toga vi dobivate neke plaće. To ne znam, ja se nisam stigla s tim baviti, dakle nisam se bavila sa svojim pravima, zasigurno postoje neka prava, ali evo ja sam, kao što znate sami, ušla u ovu kampanju kao nezavisna zastupnica, tako da sam bez infrastrukture, bez novaca, sama se vozila terenom i u stvari komunicirala sa građanima onome što sam radila za njih, onome što ih muči, tako da se nisam baš imala vremena baviti sama sa sobom. Negdje sam pročitao u hrvatskim novinama da je zapravo ta plaća traje u punom iznosu čak 2 godine, ali to moguće? Pa mislim da to nije točna informacija. Znam da postoje neka prava i da bar ono što je bilo, ako se dobro sjećam, sa početka mandata prezentirano, da ta prava sežu najduže do 6 mjeseci, ali evo, doista nisam se bavila s tim, pa nisam ni znala da trebam takve stvari proučavati, to tek slijedi. No, da se vratimo još malo izborima. Dakle, premijer je opet imao potrebu da kaže kako vam je nudio mjesto na listi pod uvjetom da pristupite HDZ-u. Mi ste to odbili. Zašto? Prije svega zato što mislim da je naš politički prostor kontaminiran sa političkim trgovinama i političkom korupcijom. Nažalost, to gledamo svakodnevno od lokalne do nacionalne razine. Ljudi se prodaju da bi zadržali svoje pozicije, da bi dobili neke pozicije za sebe, za bližu daljnju rodbinu. Priča se tu i o nekim novcima, točno koliko koje mjesto košta. Ja se nadam da će Državno odvjetništvo i USKOK istražiti takve stvari, jer su to u stvari poruke koje demotiviraju birače da izađu na izbore i koje su ogadile u stvari normalnim ljudima politiku. A politika bi trebala biti častan posao. Znači, ja se ne želim prodati za mjesto na listi. Ja sam na taj način i odgovorila premijeru, dakle, odbila sam njegovu ponudu da se učlanim u HDZ da bi dobila mjesto na listi. Mislim da takav način percepcije politike koji se uzima zdravo za gotovo nije prihvatljiv i nije normalan. Takav način je i loša poruka mladima, jer mnogi mladi odlaze iz Hrvatske zato što ne vide Hrvatsku kao zemlju jednakih šansi. Ja vam mogu reći da sam tijekom svog mandata od 5 godina na plaćeni staž primila 150 mladih nezaposlenih iz Hrvatske. Većini njih
To je bilo jedino radno iskustvo koje su mogli upisati u svoj životopis. Neki od njih nikad nisu pozvani na razgovor za posao. Neki od njih kad su uspjeli doći na razgovor za posao, bez obzira na kvalifikacije, nisu primljeni jer nisu imali člansku iskaznicu. I to ne govorim samo o ovoj vladi, da se razumijemo, princip je isti za različite političke opcije. Dakle, to nije dobro. I to se treba mijenjati. I ja sam htjela pokazati svojim primjerom da u stvari trebamo reći ne toj političkoj korupciji, da trebamo stajati za svojih vrijednosti, pa i po cijenu gubitka izbora, pa po cijenu ranjavanja vlastitih ruku. Pa nije to kraj svijeta. Dakle, osvojila sam 50.000 glasova, to nije bilo dovoljno. Da sam imala 2.500 glasova više, bila bih danas zastupnica, ali tu svijet ne počinje niti ne prestaje s tim da li si zastupnik ili nisi. Svijet počinje i prestaje s tim da li si čovjek ili nisi. Ja ne želim se odreći svojih vrijednosti i onog što su me naučili za mojim obiteljskim stolom. Ako sam vas dobro razumio, vi ne biste bili na listi HDZ-a, niti da vam je rečeno, ne morate ući u HDZ. Pa mi nismo čak u toj fazi niti razgovarali na taj način. Znači, razgovor je bio vrlo jednostavan. Dakle, premijer je mene pozvao na razgovor, pohvalio je moje aktivnosti u Europskom parlamentu, čestitao mi je na Europskom Oskaru kojeg sam dobila kao najbolja zastupnica za poljoprivredu, ruralni razvoj i ribarstvo. Rekao je da misli da sam radila dobro posao, da sam štitila hrvatske interese, da bi on volio da budem na listi HDZ-a i da je uvjet za to da se učlanim u HDZ, što sam ja odbila. Evo, to je cijeli sukus našeg razgovora. Dakle, nije bilo nikakvih drugih rasprava, niti razmatranja, niti je to sad važno, to je iza nas. Ja se samo nadam da u principu rezultati ovih izbora ipak pokazuju nešto, da je to vidljivo, a meni se ipak čini da je vidljivo da koliko god zastupnici u Europskom parlamentu bili udaljeni od Hrvatske, jer smo mi 4 dana tamo, u Briselu ili Strasburu, 3 dana u Hrvatskoj. I bez obzira što nemamo tako veliku medijsku prisutnost i ne možemo biti toliko sa građanima koliko primjerice mogu biti zastupnici u Hrvatskom saboru, iz rezultata ovih izbora vidi se da građani ipak prepoznaju ko je radio za njih. Jer vidite da su u principu nas nekoliko smo dobili respektabilan broj preferencijalnih glasova. Da. Što znači da su ljudi ipak primijetili da smo radili za njih i da su to nagradili. Da. Vi ste surađivali, radili ste u Europskom parlamentu, bili ste u Europskoj pučkoj stranci sa premijerom Plenkovićem, ujedno i predsjednikom HDZ-a. Jedno pitanje, gdje bi ga vi više rađe vidjeli? Na čelu Europske komisije ili na čelu Hrvatske vlade? Da, mi smo surađivali kad je on bio zastupnik u Europskom parlamentu. Nakon tog je dobio izbore i otišao je u Hrvatsku, dakle postao je premijer. Ja bih voljela da u principu mi imamo na svim pozicijama odlučivanja naše ljude koji se zauzeto bore za interese Hrvatske i hrvatskih građana. U tom smislu sigurno bi bilo dobro da imamo i na evropskoj razini nekog ko bi te interese mogao dobro artikulirati. Bojim se da ovaj rezultat koji je HDZ sad pokazao nije dovoljan da bi neke naše ljude mogli poslati na istaknute pozicije u Europskoj komisiji, o čemu se prije razgovaralo. Tako da, evo, sve ovo u stvari može biti možda dobra podloga za neke analize i za raspravu o tome kako se pozicionirati i kako se vratiti vrijednostima. Nije to moje špotanje HDZ-a, da se to tako ne bi shvatilo, ali čini mi se da ipak leadership HDZ-a mora primijetiti što je narod poručio i što je članstvo poručio. Kad ste već spomenuli same vrijednosti, Plenković je rekao da vi i on dijelite iste vrijednosti. Je to točno? Pa ja one vrijednosti koje dijelim, a to je da sam pučanka, demokršanka, ja ih provodim i u djelo. Vidjeli ste da se mi u nekim stvarima apsolutno ne slažemo. Dakle, tu je došlo do otklona vrha HDZ-a od vrijednosti. Ja sam u tim slučajevima uvijek glasovala drugačije. Dakle, i mislim da forsiranje Istanbulske konvencije, ratifikacije, koja u biti nije donijela smanjenje nasilja nad ženama, jer se znalo da neće donijeti smanjenje nasilja nad ženama, smanjenje nasilja bi donijele veće ovlasti policiji koja bi trebala imati mogućnost kontrolirati što počinitelji rade, a ne stalno u stvari obilaziti žrtvu, pa je na taj način još dodatno u stvari dovoditi u jedan nepovoljan položaj. Pa do Marakeškog sporazuma, do nekih drugih stvari, do odluka koje su se donosile vezano uz Agrokor i tako dalje. Dakle, moj smjer je uvijek bio jasan. Znači, moja politika se uvijek znala.
znalo se da sam ja demokršćanka, da sam pučanka, da se zalažem jasno za te vrijednosti koje su vrijednosti jednog političkog desnog centra. Od tog nikad nisam odstupala. Čini mi se da bi bilo dobro da i drugi u politici budu dosljedni onom što zagovaraju. Dakle, moja djela slijede moje riječi. Da. Spomenuli ste, dakle, pučanka i demokršćanka. Međutim, sve ove stvari, dakle, ove prve dvije, Istanbulska konvencija i Marakeški sporazum, uopće CDU ni CSU, koliko sam shvatio, nisu sporni. Koliko je uopće europska pučka, dakle, stranka, ta grupacija, koliko je ona uopće u stvarima jednoglasna? Tamo postoje različite frakcije, je li tako? Jako je diverzificirana, zato što vi imate tamo prisutnost različitih država članica. Da. Jasno vam je da netko ko možda dolazi iz Švedske, da, ili iz Nizozemske, a pripada toj političkoj grupaciji, u odnosu na mene vrlo vjerojatno puno ljevije i puno liberalnije orijentiran, jel? Ali u odnosu na druge političke stranke u svojoj državi jeste politički desni centar. Tako da ponekad je dijalog jako težak, ali ove teme koje sam ja spomenula nisu u stvari teme s kojima se bavi na evropskoj razini, zbog toga što postoji, dakle, Lisabonski sporazum koji određuje što je to pitanje država članica, što je pitanje evropske razine. Dakle, Evropska unija se ni ne može baviti Istanbulskom konvencijom, premda su te neke struje to uporno forsirale. Evropska unija ne može odlučivati o pravu na život ili gurati pobačaj, što neke lijevo-liberalne struje guraju, jer to nije nadležnost Evropske unije. Znači, pitanje obitelji, pitanje zdravlja, pitanje školstva je nadležnost države članice. Dakle, u tom smislu mi nismo ni mogli imati unutar kluba zastupnika Evropske pučke stranke neke sukobe, jer se, ako se iko drži tog načela supsidijarnosti, gdje se jasno poštuje što Evropa odlučuje, što države članice, to je EPP. Ali ja govorim sa aspekta, znači, kompletno vrijednosti mog političkog opredjeljenja. Dakle, naravno, Hrvatska je imala pravo odlučiti hoće li nešto ratificirati ili neće. Da. To nije sporno. Tu Evropska unija nema nikakav utjecaj, niti je Evropska unija tražila to, a kamoli Evropska pučka stranka. To je bila jedna egzibicija vrha HDZ-a. Zašto su oni to napravili? Kom su oni slali poruku? To ja je li to napravljeno pod pritiskom izvana? Ne, nije. Sigurno nije napravljeno pod pritiskom izvana, jer sam upravo rekla. Da. Dakle, Evropska unija nema nadležnost na tim temama. No, napravljeno je ono što je napravljeno. Vi sami kažete, usvajanjem Istanbulske konvencije nije prestalo nasilje nad ženama. Naravno, slažem se s vama. Kao što ni novelama Kaznenog zakona nisu prestale ubojstva, pa niko zbog toga ne govori da treba ukinuti Kazneni zakon. Ali tako? Nije vam isto. Znači, nije isto zbog toga što Istanbulska konvencija je u stvari prvi jedini akt Vijeća Europe koji nije donesen u legalnoj pravnoj proceduri. Donesen je jednim poprečnim postupkom gdje nije postignut konsenzus država članica oko toga, gdje su uvedene neke definicije koje bitno odudaraju od međunarodnog prava i ima, dakle, određene ozbiljne probleme unutar same sebe. Dakle, ja smatram da smo mi trebali unaprijediti naš prekršajni i kazneni zakon. Rekla sam već to na jednom primjeru i kad sam razgovarala sa našom policijom na terenu, oni mi doista kažu da je problem nasilja doista ozbiljan, ali isto mi kažu da nemaju instrumente u rukama. Dakle, zašto forsirati jednu konvenciju koja je donesena van svih uobičajenih tokova kako se inače konvencije donose, koja u stvari nudi 43 mehanizma u borbi protiv nasilja koje mi već imamo u svom zakonodavstvu. Znači, mi nismo usvojili ni jedan novi mehanizam tom Istanbulskom konvencijom, a ne u stvari čuti policiju na terenu, ne čuti žrtvu na terenu i donijeti instrument koji će biti učinkovit. Dakle, naravno da ljudi, ja uvijek kažem, ljudi koji donose zakone, ja vjerujem da ih uvijek donose u najboljoj namjeri, ali ih donose u svojim kabinetima. Stvarni život izgleda ipak malo drugačije. Pa ajmo izaći među te ljude, ajmo pitati te žrtve u čemu je problem, ajmo pitati policiju, ajmo pitati sudstvo i onda donijeti zakonodavstvo koje će biti učinkovito. Dobro, mogu se složiti s time, ali pretpostavljam da ćete se vi složiti sa mnom. Dakle, toliko buke oko čega? Donesena je Istanbulska konvencija, dakle, ratificirana je. I što se to tako strašno dogodilo? Hrvatska propala zbog toga? Nije. Pa nije Hrvatska propala. Ja se nadam da ni neće propasti zbog takve stvari, ali, dakle, neobičajne su određene definicije u okviru Istanbulske konvencije koje u stvari uvode rod kao jedan novi društveni konstrukt. Znači, mi znamo da su spol i rod
jednaki, jel tako, i po međunarodnom pravu. Dobro, ima manji dio, zanemariv dio ljudi koji se jednog spola osjećaju kao sad, osobe drugog. Ali sad, po Istanbulskoj konvenciji više rod nije jednako spol, nego je to društveno uvjetovani konstrukt u kojem vi možete birati što vi jeste. I to trebate unijeti u stvari u svoj pravni poredak. I to je problem. Znači, vi to morate unijeti u kurikulume, što znači da ćete vi dijete doma učiti jedno, a u školi ga učitelj mora učiti nešto sasvim drugo. Ali nisam ja baš primijetio da se to radi kao što nisam primijetio, nemojte se ljutiti. Ali to proizlazi iz... Ja ne znam što se... Dakle, ja ne mogu tvrditi da li se radi ili ne radi. Ipak da onda govorimo o praksi. Da, ali mi smo to usvojili. Znači, Istanbulska konvencija to donijela sa sobom. Koliko ja znam, sada se izdaju neke nove svjedodžbe koje izgledaju potpuno drugačije kad je riječ o spolu i rodu i roditeljima i tako dalje. Znači, nema potrebe za takvim stvarima. Da. Mi imamo tolike probleme u Hrvatskoj. Da završimo tu priču s tim. Onaj strah o tome da će muškarci koji se osjećaju kao žene upadati u ženske WC. Evo, prošlo je skoro godinu dana. Nijedan slučaj nismo zabilježili, je li tako? Pa, dobro, ja ne znam da li je zabilježen ili nije, ali objektivno, znači, vi morate, ako se doista neko tako osjeća, vi to morate dozvoliti, što je, ja smatram, vrlo objektivan problem da jednostavno djeci, djevojčicama koje se nalaze u ženskoj svlačionici ulazi muškarac koji smatra da se osjeća kao žena. Znači, mislim da je ta rasprava, moje mišljenje, da je ta rasprava bila namjerno isforsirana kako bi se opet odmakli od tema koje tište Hrvatsku. A Hrvatsku je napustilo 345.000 radno sposobnih građana u posljednjih 5 godina. Od toga 60.000 visoko obrazovanih. Nama odlaze cijele obitelji. Nama se škole prazne, razredi se ukidaju. Znate, nekad prije je otišao muškarac kao glava obitelji, zaradio nešto pa donio novce kući, a sad vam odlaze cijele obitelji. To je tema. Ali jeste se vi osobno bavili zašto? Evo, ja sam tu baš prije nekih mjesec dana imao gospodina Tadu Jurića koji je objavio jedno dosta značajno istraživanje i srušio zapravo neke mitove. Obično se do sad mislilo da odlaze samo zbog novaca. Međutim, ispitanici govore da ih na prvom mjestu smeta društvena nepravda, kultura nerada. Dakle, sve ono što se u ovoj zemlji nataložilo ne u posljednjih 10-20, nego valjda 150 godina. Pa ja se s njim slažem. Ja sam sa Tadom Jurićem imala priliku i razgovarati. U stvari, čak zajednički smo radili na zastupničkom pitanju komisiji, zato što ta pojava gdje Njemačka usisava iz ovog našeg bazena sve ono što je najbolje i što najviše vrijedi je problematično. Ja sam htjela u stvari vidjeti od Europske komisije misle li oni osmisliti neku demografsku strategiju i omogućiti u stvari tim novim državama članicama da zadrže svoju radnu snagu i svoj ljudski kapital. Pa ne misle oni pretjerano puno. Dakle, oni ulažu u neke segmente i izdvajaju neka financijska sredstva, ali to je daleko od neke osmišljene strategije. Ali na tragu ovog što ste vi spomenuli, upravo to meni govore ljudi na terenu. Znači, posebno vam je to vidljivo u Slavoniji. Kako sam ja se bavila tom temom poljoprivrede i ruralnog razvoja. Ambasadorica sam za mlade poljoprivrednike gdje stvarno ima niz uspješnih pozitivnih primjera koje treba istaknuti. I meni je uvijek bilo čudno, ok, jasno mi je ako neko završio ekonomiju ili pravo, ne može dobiti posao u struci. Ali ako ima djedovinu i očevinu, pa nije sramota baviti se poljoprivredom. Da. Razumijete, nije. Samo zaposliti se, pa bolje raditi to nego biti na zavodu za zapošljavanje. Uvijek me zanimalo zašto oni radije idu u Njemačku ili Irsku raditi nisko kvalificirane poslove, nego ostati doma pa pokrenuti poljoprivredni biznis. Ali iste ove odgovore koje je gospodin Tado Jurić dobio, sam dobivala ja. Oni kažu da njih smetaju nepošteni uvjeti u hrvatskom društvu. Gdje, oni tvrde da se ne srame baviti poljoprivredom, nego ako tu djedovinu i očevinu založe, jer će morati pokrenuti biznis pa morate nešto uložiti, da je pitanje hoće li oni bez tog ostati, jer dok šverceri, nakupci i prekupci vladaju našim tržištem, kom će oni prodati taj svoj proizvod? Da. Kako će prehraniti obitelj? To ljude smeta. To vam kažu ovi moji stažisti koji su bili na plaćenom stažu. Znači, njih nikad niko nije na razgovor za posao pozvao. Da. Oni s kojim sam ja razgovarao sam, radim na jednom projektu dosta puno, su mi rekli zašto da radim tu za minimalac,
Ako neko može ležati doma, dakle u zemlji ima 175.000 povlaštenih mirovina, kako se niko nije sjetio da nijedna povlaštena mirovina ne može biti veća od zajamčenog minimalnog osobnog dohotka, jer ako morate 8 sati raditi za 3.000 kuna, pa onda možete valjda doma i ležati za 3.000 kuna. Da, ali imate još jedan dodatni problem o kojem niko ne govori. Ja sam radila analizu poljoprivrednika umirovljenika. Njih vam ima nekih 70.000 u Hrvatskoj. Oni imaju totalna mizere. Tako je. Znači, oni su vam prosjek negdje oko 1085 kuna, ali većina ih ima ispod 500 kuna. Da. Znači, imate situaciju da neko cijeli život radio za nas pod vedrim nebom, ne imao godišnje bolovanje, porodini, ništa. Sad kad je proizvodio hranu za nas i kad je u starosnoj nekoj dobi da može bar malo normalno poživjeti. Znači, opet mora životariti, dolaziti tamo na placu, prodavati jaja i to nešto što malo ima za sebe, da bi se uopće platile režije. 550.000 umirovljenika u Hrvatskoj živi ispod praga siromaštva. Da. Prema Eurostatu prag siromaštva je negdje 1850 kuna. Znači, 550.000 umirovljenika živi ispod tog praga siromaštva. O to mi govorimo. Znači, mi govorimo o uvjetima koji nisu zdravi, koji nisu normalni. No, spomenuli ste i Agrokor, pa da završimo ovu ekonomsku priču. Meni se čini, nisam nekakav obožavatelj Plenkovićeve vlade, sad se vidi da je to zapravo, kad se vidi što se događa s brodogradnjom, sa ne znam, nekim drugim sektorima koji su davno propali, tekstilne industrije, metalske, to se ispada da je ispao fenomenalan posao. Ako ništa drugo, dakle, ti ljudi su, dobivaju svoju plaću, proizvodi se, a u Uljaniku nema ničega. Druga stvar, neki pokazatelji, kako vi doživljavate, dakle, danas je objavljeno, 3,9% je zapravo rast BDP-a, tako nešto ne pamtimo, ne znam još, od 10-15 godina. A i onda kad je bio 5%, bio je zapravo zahvaljujući stranim kreditima. Dakle, nije baš tako sve crno. Pa ja nikad ni ne tvrdim da je sve crno, ja samo želim da bude bolje. Da. Želim da bude bolje i da budemo razumni, da na najbolji način iskoristimo svoje potencijale. Nažalost, mi ih ne koristimo na pravi način. Znači, podatak da smo od 12,5 milijardi eura koliko imamo u fondovima na raspolaganju do kraja proračunskog razdoblja 2020. mi iskoristili samo 12%, vam je podatak. Koja je kriza to? Oni koji su na vlasti, valjda. Razumijete, nije samo ova vlada. Jer bilo je tu početničkih grešaka. Ja uvijek volim govoriti na primjerima koje znam. Znači, pratim sektor poljoprivrede. Sjećamo se onog nesretnog ministra Jakovine. Da. Znači, on nije bio u stanju taj program napraviti kako mislite, treba. Da je veća sreća s Tolušićem. Pa, ali znate, mi smo izgubili 2 godine zato što je program vraćan na doradu, pa nikako krenut, pa je namještao natječaje nekim firmama koje su, s kojima je bio povezan, pa Evropska komisija tu morala intervenirati. Mi možemo biti sretni da nismo ostali bez kompletne omotnice, jel? Hoću vam reći da je tu jednostavno ne možemo nastaviti se ponašati kako smo naučili. Prvo vas pitati jednu stvar. Traži se red, radi disciplina. Gospođo Petir, čisto kao laik, vi ste u to upućeni od mene 100 puta bolje. Dakle, je li europska poljoprivredna politika u svojoj cjelini jedan veliki promašaj? Dakle, ta ideja gdje mi vidimo u jednoj Danskoj da svake godinu dvije kamionima slatka se razmazuju po cesti jer se ne zna s time, ne bi li neko trebao preispitati i uopće tu poljoprivrednu politiku? Mislim da tu odlazi najveći novac Evropske unije. 40% proračuna. 40% toga, a da se proizvodi hrana koja faktički ne treba više u tolikim količinama. Sigurno ne, je tako? Pa ne bih se složila s vama. Dakle, to je najdugovječnija i najskuplja politika Evropske unije. Cilj te politike je da 12 milijuna poljoprivrednika i njihove obitelji mogu pošteno živjeti. I da Europa više nikad ne bude gladna. Tako, i da Europa nikad ne bude gladna. Znači da se postigne ta samodostatnost. Ovo što ste vi spomenuli, maslac i ostalo, to je posljedica ukidanja mliječnih kvota, gdje je odjednom nastao kaos na tržištu. Preko, ja mislim, 7 milijardi eura je komisija intervenirala kako bi uspjela taj poremećaj nekako izbalansirati. Ja tu vidim drugačija rješenja. Ja sam to i povjereniku Hoganu govorila kad je riječ o tom mljekarskom sektoru, jer mislim da ne može biti mlijeko na tržištu ispod proizvodne cijene. A vidite da kod nas dolazi mlijeko po 2,29 ili koliko. Znači, pitanje je kako je to mlijeko, kako je proizvedeno, kako se nekom isplati prevez ga preko cijele Europe da dođe k nama, ako znamo da je objektivno proizvođačka cijena bar 30 euro centi. Dakle, tu
je trebalo ne ulagati u pretvaranje mlijeka u prah ili u maslac, u skladištenje i tako dalje, nego je trebalo uvesti u stvari red na tržište, što se nije uspjelo postići. Ali bez tog novca i zajedničke poljoprivredne politike, ja vas uvjeravam da mnoga gospodarstva bi propala i ne bi mogla preživjeti. A možda je bilo jednostavnije ukinuti sankcije Rusiji? To je ogroman problem. Znači, ogroman problem je taj odnos sa Rusijom. On je nastao kao posljedice vanjsko-političkih odnosa. Stradali su oni koji nisu krivi, to su poljoprivrednici. Ono što sam ja uspjela izboriti jesu obeštećenje za naše proizvođače jabuka i mandarina, koji su 4 godine dobivali u stvari obeštećenje iz Evropske unije i kažu mi da su zahvaljujući tom preživjeli. Bez tog bi doslovce propali. Oni su znači dobili novac iz Evropske unije jer su izgubili tržište, a svoje proizvode su donirali najpotrebitijima. Slažem se s vama da te razgovore s Rusijom treba otvoriti. Ja sam više puta o tom govorila. Teško da će doći do otvaranja razgovora na evropskoj razini, ali vam mogu reći da pametne države članice vode te razgovore i dalje su prisutni na ruskom tržištu i posluju. Rusija se tu postavila vrlo pametno jer je u stvari pokušala kroz upucavanje velikog iznosa novca svoju poljoprivredu dići na noge i proizvesti sve ono što može, ali ne može proizvoditi mandarine, to znamo. Pa ajmo biti toliko pametni sad, to se zove naknadna pamet, pa vidjeti da li možemo kroz te diplomatske odnose ipak otvoriti neke kanale. Ja sam prošle godine bila tamo i baš sam pitala našeg veleposlanika može li mi reći neka iskustva, ima li drugih država članica prisutnih na ruskom tržištu? Naravno da ima. Naravno da ima. Evo sad kad je ruski Agrokor, valjda je to nekakav ulaz u Rusiju. Po nekoj logici bi trebalo biti. Ja bi samo tu, ako mi dozvolite, se ipak osvrnula na problem poljoprivrednog zemljišta, koji mislim da je gorući. Vi znate da nama moratori na prodaju poljoprivrednog zemljišta strancima izlazi sljedeće godine. I što se tu uopće može učiniti? Nažalost, naša vlada, prema mojim saznanjima, nije zatražila produženje na koje smo imali pravo. I mogla je, znači mi imamo pravo produžiti to 3 godine. Drugo, mijenjalo se zakonodavstvo na jedan čudan način, tako da naš seljak nije ušao u posjed tog zemljišta, a to se isto moglo riješiti tako da se omogući hrvatskim poljoprivrednicima da uđu u posjed poljoprivrednog zemljišta državnog, ali da im se stavi klauzula da ga ne smiju prodati toliko i toliko godina, ili ako ga prodaju da pravo prvokupa ima država. Znači, oni su napravili zakonodavstvo gdje je naš seljak ostao bez zemljišta, gdje je nesiguran i ta nesigurnost u stvari ga koči u nekom širenju proizvodnje, a s druge strane se vrši pritisak sa strane Ministarstva poljoprivrede na načelnike i gradonačelnike da potpisuju neke ugovore kojima bi nova tvrtka, koja je tvrtka sljednika Agrokora, preuzela to zemljište, što je u stvari jedan protuzakonit proces. Jel? Ovo što vlada radi sad i pritišće načelnike i gradonačelnike da oni potpisuju te ugovore je nešto što nije dobro. Tako da ja bih voljela da tu stvarno sa državne razine bude malo više mudrosti i da se malo bolje štite naši interesi. Kad govorite o našim poljoprivrednicima, dakle, nemamo li mi zapravo medijima jednu idealnu sliku hrvatskog poljoprivrednika? Dakle, jeste se vi na terenu susretali, na primjer, s poljoprivrednicima, ja osobno jesam, koji su dobili poticaje, zasadili nekakve masline i nakon toga ih nikad nisu vidjeli? Pa gledajte, sigurno da ima nekih propusta i prekršaja. Ja ih nisam vidjela. Da je bilo važnije zapravo imati nekog na katastru, pa nekakvu fiktivnu zemlju prikazati, uzeti državni novac, nego zapravo obrađivati. Ali to su vam manjina, to su primjeri koji su loši, koje treba kazniti i iskorijeniti, ali ne bi se smjelo zbog tog bacati negativnu sliku na ljude koji stvarno naporno i teško rade i proizvode za nas hranu. Mene više žalosti to što naše ministarstvo i naša vlada se ne spušta na teren među ljude kako bi vidjeli koji su to stvarni problemi. Jer je moj dojam da velik dio tih problema samo jednim razgovorom i malo drugačijim poslagivanjem pravila bi mi mogli riješiti. Znate, imate apsurde, čudimo se, malo je novca iskorišteno iz fondova, ali kad imate tako suludo postavljena pravila. Znači, vi ste mladi poljoprivrednik, javljate se na natječaj, želite sagraditi farmu i naravno morate slijediti nitratnu direktivu jer to sve mora biti sa aspekta zaštite okoliša,
poslagano, je li tako? Znači, javljate se na natječaj za farmu i za lagunu kako gnojnica ne bi okolo se rasipala. I sad vi prođete na natječaju za lagunu, a ne prođete na natječaju za farmu. Pa šta će vam laguna bez farme? Znači, pa neko mora uključiti mozak, jel? Da. Ali to je problem. Imate problem da se dobe sredstva. Evo, bila sam neki dan kod mlade poljoprivrednice. Ona želi proširiti proizvodnju. Dobila je sredstva za farmu. Njena investicija oko 6 i nešto milijuna kuna. Došla je u HBOR. HBOR joj je rekao da joj oni neće kreditirati, nek ide u poslovnu banku. Ona je otišla u poslovnu banku. Ovi su joj rekli da ona mora dići kredit od 8 milijuna kuna. Ona je rekla, ali moja investicija je 6,5 milijuna kuna. Ja ne mogu vama vratiti 8 milijuna plus kamate. Oni su rekli da li će uzeti 8 milijuna ili neće dobiti ništa i ona je na kraju morala odustati od investicije. Znači, to nisu normalni uvjeti u društvu. Nije normalno da jedan Austrijanac ima kamatu 0,1%, a Hrvat 4-5%. Znači, ne krećete iz istih pozicija. To je točno. Dobro, tu postoje neki bankovni rizici, no da se mi opet vratimo... Ali tu je država ta koja mora reći da je njoj poljoprivreda strateška grana. Svakoj normalnoj državi je poljoprivreda strateška grana. To je pitanje nacionalnog interesa i nacionalnog suvereniteta. To nije šala. Slažem se s vama. Da se još vratimo malo na politiku, dakle, ne zdvajaju samo zbog vas u HDZ-u, nego i na desnici. Dakle, ideja je da ste išli zajedno s Neovisnim za Hrvatsku, da ste išli zajedno sa suverenistima, a ja i ne vidim neke posebne razlike ni Mosta kad su u pitanju. Dakle, vi bi skoro imali 20%. Što vas je spriječilo? Ujedinjenje desnice. Ja mislim da je teško tako baš zbrajati postotke. Mislim da skroz mehanički... Ne mislim, ja samo citiram ono što su rekli. Ja isto ne mislim. Treba ipak uočiti razliku i među tim desnim strankama koje postoje, da oni komuniciraju ipak u nekim segmentima različite politike, imaju različit odnos prema Evropskoj uniji, možda prema nekim gospodarskim politikama, tako da to baš sve tako mehanički zbrojiti mislim da nije dobro. Moj dojam je iz onih saznanja koje ja imam, da se jednostavno suverenisti nezavisni nisu uspjeli dogovoriti oko nekog zajedničkog. Je li vas uopće iko komunicirao oko toga? Pa bilo je nekih pokušaja komunikacije. Ono što sam ja rekla, što sam i vama danas ponovila, znači ja jesam demokršćanka, pučanka, u desnom sam političkom centru. Jako mi je važno da se štite opće ljudske vrijednosti, da se pažnja posvećuje poljoprivredi, ruralnom razvoju i da se ne ide van nekih okvira koji su nekako dio mog političkog habita. Tu sa svi oni koji se mogu naći u tim vrijednostima, da pače, ja sam uvijek otvorena za razgovor. I tada bila i danas. Tako da je to u stvari odabir tih opcija u kom smjeru oni žele ići. To je njihovo pravo, kakve će oni poruke slati, kojem biračkom tijelu će se obraćati. I, dakle, tu ne možemo mi utjecati na taj njihov diskurs. Jesu vas bar tražili za suradnju iz Mosta? Ne, evo, s Mostom nije bilo razgovora. Ja poznam neke njihove zastupnike s kojima stvarno i dobro surađujem po nekim drugim pitanjima, ali u smislu evropskih izbora nismo razgovarali. Petir, kakve su šanse da se uopće hrvatska desnica, dakle, ujedini? Vi ste dugo u politici, dakle, bili ste u dva navrata saborska zastupnica, dakle, dobro poznajete hrvatsku političku scenu. Meni sve ovo podsjeća, ne znam, možda griješim, na onu priču o 10 pravaških stranaka, ako se sjećate negdje s početka 2000. godine. Po meni je tu ključ, naravno, suverenisti i nezavisni za Hrvatsku, ako oni uspiju postići neki dogovor, onda mi se čini da to i je neki korak naprijed za eventualno okrupnjavanje. Ali ako ne dođe do tog dogovora, ne vjerujem da je onda izgledno očekivati bilo kakav pomak u tom smislu. Kako je uopće šansa ujedinjenja desnice, dakle govorimo o konzervativnim desnim strankama od, dakle, samih pučana na evropskoj razini? Čini mi se da tu postoji uvijek jedan dosta ozbiljan problem. Dakle, problem koji bi mogli uvjetno reći katastarski prostora i drugo, problem povijesnog nasljeđa. Sad smo imali recimo jednu situaciju, niko iz Hrvatske nije reagirao, to je po meni malo čudno, dakle, da vicekancelar Austrije, gospodin Strache, koji je desniji, dakle, od samog gospodina Kurca, naziva Hrvatsku i Hrvate šajze. Da. Recimo u mađarskim ambasadama, vi ste možda bili tako, imate kartu, dakle, Mađarske, velike Mađarske, bez Hrvatske. Dobro, ja moram priznati, nisam to vidjela. Imali ste u Sloveniji zbog toga jako veliku aferu. Da, mi smo na ono što smo u stvari vidjeli, bilo je tih nekih karata, na to smo reagirali. Ove izjave nisam čula, jer kao što sam rekla, sama sam se vozila cijelu kampanju, pa nisam uspjela pratiti. Ali za ovaj slučaj Strache, ja znate, vicekancelara. Pa gledajte, znači postoji ta jedna...
diverzificiranost i sigurno da postoji kod nekih naroda taj osjećaj superiornosti koji oni ne mogu sakriti. Ali opet ja tome ne bih pridavala tako veliku pažnju, jer moje iskustvo je da ukoliko vi imate neke dobre i pametne ideje, ako se dobro pozicionirate i nađete saveznike, da onda možete izgurati ono što želite. Činjenica je primjerice da kad sam ja predlagala ovih 100 amandmana na zajedničku poljoprivrednu politiku, jer ide reforma koja će biti na snazi sljedećih 7 godina i tu je bilo dosta stvari gdje smo mi morali tražiti neke iznimke i zaštititi naše interese, ja sam tu dobila podršku Višegradske skupine. Znači, oni su svi stali iza mene za tu iznimku gdje ja u stvari štitim proračun za hrvatske poljoprivrednike, jer bi nam se dogodilo da zbog izlaska Velike Britanije, znate, sami proračun će se smanjiti, a mi ćemo tek 22. moći koristiti puni iznos potpora za poljoprivredu iz Evropske unije. I to bi značilo da bez mog amandmana mi nikad ne bi dobili taj puni iznos, što je čista diskriminacija. I tu su stali, znači, tu su stali kolege, pa i Njemci su stali, i Francuzi za mene u tom amandmanu, a Višegradska konkretno baš čvrsto stala i podržala me kad sam tražila taj prijenos sredstava iz ruralnog razvoja u prvi stup, jer u prvom stupu su potpore konkretno za proizvodnju. Znači, ne za neku maglu, nego ono što si proizveo da dobiš novce. Sada, vjerojatno, to gledateljima nije bliska tema da ne ulazim u struku. Ali vam hoću reći, dakle, trebate tražiti saveznike. Znači, cijela priča na evropskoj razini funkcionira tako da uz dobre argumente i uz dobra savezništva vi možete zaštititi vlastite interese. Moj dojam je, vlastite mislim hrvatske, ne osobne, moj dojam je da se tu strateški nije pristupalo. I to vam mogu reći iz primjera gdje su mi ljudi koji odlaze na vijeće rekli da oni sami sebi pišu stajališta Hrvatske. Znate, to je malo neobično, jer bilo bi logično da ti ako ideš na vijeće i sad je neka velika takva reforma, da se ti konzultiraš i sa poljoprivrednom komorom, gospodarskom, sa udrugom Život, sa Hrvatskom voćarskom zajednicom, sad da nekog ima tisuću udruga, ali razumijete, to su tako velike stvari gdje život naših poljoprivrednika sljedećih 7 godina ovisi o tom kako će stvari izgledati. Oni idu sami, znači jedan službenik napiše mišljenje, ministar mu to potpiše, čak kolegi o tom ne raspravlja i on to tamo sam zastupa bez da je s bilo kim razgovarao, izlobirao. To nije normalno. Da. Evo, često spominjete demokršćanske vrijednosti, rekli ste da nemate nikakvu infrastrukturu, međutim u medijima se provlači da vam je strahovito pomagala, dakle, Katolička crkva, biskup Košić. Šta je od tog istina? Pa dobro, da. Ja mislim da svako ko gubi ima pravo se ljutiti. Vidjela sam te neke izjave i gospodina Šeksa koji je napao crkvu, da je crkva kriva za gubitak glasova HDZ-u. Mislim da treba svako izanalizirati za što je sam kriv, gdje se udaljio neko od svojih možda vrijednosti, od članstva i na tom naučiti. Ja doista želim vjerovati da su za mene glasovali vjernici, jer sam dosljedno štitila te kršćanske vrijednosti u Europskom parlamentu. Znači, bila sam stvarno aktivna i primila i za to na kraju krajeva i nagradu pakistanskih kršćana za pomoć progonjenim kršćanima. Akciju oko spašavanja Asije Bibi u parlamentu sam ja vodila, naravno uz pomoć drugih kolega koji su me podržali, uz pomoć Jana Figela i svih ostalih, ali je činjenica da je ona nakon 9 godina zatočeništva puštena iz zatvora, da je konačno uspjela napustiti Pakistan i da se pakistanskom premijeru, kad čuje moje ime, diže kosa na glavi. Ali to su činjenice. Dakle, da sam ja svaki put, evo, malo prije smo razgovarali o toj supsidijarnosti. Znači, vi jednostavno imate neke skupine koje žele nametnuti na evropskoj razini neka prava s kojima se Evropska unija ne može baviti. Znači, ja sam stajala na tim pozicijama da branim pravo na život, da branim obitelj kao zajednicu muškarca i žene. Dakle, da zaključimo, ni na koji način vama biskup Košić... Nije bilo nikakve organizirane pomoći od crkvene hijerarhije, ali kažem, znači, ja doista vjerujem i nadam se da su me vjernici podržali, da su prepoznali ono što ja živim i što štitim. Pa mislim, to je logično. Dakle, bila sam jedna od rijetkih zastupnica iz Hrvatske, gotovo uvijek jedina koja je stajala na liniji obrane tih kršćanskih interesa. Između ostalog, vi ste u Europskom parlamentu priredili i izložbu o blaženom Alojziju Stepincu. Moram vas pitati, kako gledate uopće na ove posljednje recentne izjave pape Franje kad je u pitanju Stepinac? Je li to vama prihvatljivo?
Dakle, ja cijenim to što Papa želi uspostaviti dijalog sa ostalim kršćanskim crkvama. Mislim da je taj dijalog izuzetno važan i on je važan i zbog pomirenja i zbog jednog jedinstva i ti napori su uvijek dobrodošli. Isto tako, ali zbog činjenice reći, što ste rekli da su kršćani sada jako progonjena grupacija na globalnoj razini. Je. Znači i po statistikama koje daje Aid to Church in Need, znači to je katolička vatikanska fondacija i Open Doors, to je protestantska, podaci pokazuju da su kršćani najprogonjenija religija na svijetu i da tu trebamo ipak zajednički gledati kako sada djelovati. Sada se vratimo na kanonizaciju. Tako je. Dakle, Srpska pravoslavna crkva nije stranka u postupku. Oni ni na koji način ne mogu sudjelovati u tom postupku. I jednostavno, blaženi kardinal Alojzije Stepinac je za nas kao vjernike i za katoličku crkvu već svet. Znači, samim postupkom kanonizacije, početkom tog postupka, je on de facto za katoličku crkvu svet. Po njegovom zagovoru se događaju i čuda. Evo, i na mojoj listi je bila doktorica Neda Aberle. Ona je cijenjena pedijatrica koja je u stvari izvela dokaze da je dijete ozdravilo po zagovoru blaženog kardinala Stepinca. To je poslano u Vatikan. Dakle, tu je stvar skroz jasna. Proglašenje svetim vam je bezvremenski proces. Imate svece koji su čekali 100 godina da ih se proglasi svetima. Imate one koji su poput majke Tereze ili Ivana Pavla II. Doista vrlo brzo bili proglašeni svetima. Tako da ja, to je proces koji ovisi o Vatikanu, ne ovisi o nama. Ja sam tom izložbom i konferencijom u stvari htjela samo približiti i drugim kolegama zastupnicima, ali i donositeljima odluka, pa čak i nama samima, tu jednu humanitarnu ulogu blaženog kardinala Stepinca. Vi znate da je on uspostavio Hrvatski Karitas, to je Zagrebački Karitas koji preteča Hrvatskog Karitasa, da je on sa Dijanom Budisavljević i sa drugim humanitarcima spasio preko 27.000 dojenčadi djece, žena i muškaraca srpske nacionalnosti, pravoslavne vjeroispovijesti, Židova, ali svih onih koji su bili u potrebi. I to bi trebalo malo više komunicirati. Tako da, evo, naravno, o Vatikanu, o Svetom Ocu ovisi kad će biti taj datum proglašenja svetim, nikako o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Da. No, međutim, ta izjava pape je naišla na žestoko protivljenje čak i dijela biskupa u Hrvatskoj. Dakle, jedne novine su papu nazvale ni manje ni više nego antikristom. To ste valjda vidjeli. Dobro, ali to je neprimjereno. Dakle, nije li to apsolutno čudno, pogotovo da se na takav način ljudi koji se smatraju vjernicima na takav način komuniciraju sa papom, ako se zna da je dio mučeništva, dakle, blaženog kardinala Stepinca, dijelom je nastao upravo na tome što se nije po nalogu komunističkih vlasti htio odreći Vatikana. I što je sam govorio, ako me ne bih htio otići iz Hrvatske, ali ako me papa pozove, ići ću, jer sam se zavjetovao na poslušnost Svetom Ocu. Kako u tom kontekstu gledate, na primjer, izjave Mile Bogovića, umirovljenog biskupa? Koje su... Ali ja sam slušala gospodina, dakle, umirovljenog biskupa Milu Bogovića u potpuno drugom kontekstu. Znači, bila sam na blagdanu Svetog Leopolda Mandića u Dubravi, gdje on predvodio svetu misu i on je upravo rekao nešto suprotno. Rekao da je Stepinac za nas svet, da je to jedan postupak koji traje i da u stvari papa u tom kontekstu sigurno da čini one napore koje može učiniti sa gledavajući okolnosti gdje dobiva informacije i vjerujem da se papa je sam uvjerio da je sa Srpskom pravoslavnom crkvom teško uspostavi dijalog. Vidjeli smo iz mješovite komisije kako je to izgledalo, gdje je Srpska pravoslavna crkva nije donijela ni jedan dokaz, a tvrdila je da ima neke dokaze koji su kompromitirajući. Dakle, da pače, baš evo, slučajno sam bila na toj svetoj misiji gdje je biskup Mile Bogović govorio potpuno drugačije od ovog što sad vi meni kažete. Gledajte, ima uvijek svugdje ljudi koji reagiraju na buran način. Sigurno da se papu ne može zvati takvim pogrdnim imenima, jer je to neprimjereno, jer sami ste rekli, pa Stepinac je podnio križ zato što je ostao do kraja vjeran Svetoj stolici. Pa ne možemo mi sad propisivati što će papa govoriti. Naravno da nam se ne sviđa izjava da je patrijarh Irinej pozitivna osoba. Kad znamo da nije, kad falsificira podatke, kad radi lošu propagandu cijelo vrijeme,
vrijeme i pljuje po Hrvatskoj. Ali dozvolimo papi da papa sam to spozna, jel? Ne možemo mi govoriti o tome, znači, što je papa u nekom kontekstu misli. Ono što papa sigurno ne sumnja, papa ne sumnja u Stepinčevu svetost. Ja sam s papom 3 puta razgovarala i papa je rekao da će Stepinac biti proglašen svetim. I dakle, tu nema nikakve dvojbe. Ali vam mogu reći sad na još jednom primjeru, evo što sam doživjela zadnjih dana. Znači, kad sam ponovila ono što sam i cijelo vrijeme govorila, da sam ja demokršćanka, da sam pučanka, da dijelim taj sustav vrijednosti i da nikakva koketiranja sa nekim rubnim stvarima za mene nisu prihvatljiva. Proglašena sam komunisticom. Pazite, ja koja sam sa doktorom Hebrangom napisala zakon o otkrivanju grobišta komunističkih zločina i označavanju tih grobišta koje je Hrvatski sabor usvojio. Ja koja potječem iz Hrvatske katoličke obitelji i osim biologije ja sam završila i teologiju. Znači, da bi se uopće mogla upisati na teologiju, moj župnik je morao napisati preporuku. Znate, vi ne možete doći na prijemni bez preporuke župnika, gdje je pisalo da Marijana Petir potječe iz ugledne Hrvatske katoličke obitelji. Mene sad te neke ekstremističke struje proglašavaju A zašto vam je to čudno, gospođo Petir, ako i samog papu zovu marksistom i komunistom? Ali hoću vam reći, znači, ne bi trebalo takvima davati prostor, to sam htjela reći. Znači, ne bi trebalo davati prostor niti pravo javnosti takvim ekstremističkim izjavama. Mi se možemo razlikovati. Vi možete misliti skroz o nečem suprotno, biti lijevo, ja mogu biti u odnosu na vas vjerovatno desno, ali to ne znači da mi ne možemo sjediti za stolom i imati dijalog. Upravo razgovaram. Evo, kao što, i možda se mi o čem nećemo dogovoriti, ali to ne znači da se moramo vrijeđati. Dakle, psovke koje se objavljuju na profilima, to ne proizlazi, vjerujte mi, to ne proizlazi iz usta vjernika. To su ljudi koji se možda žele tako prikazati, ali rade štetu samo i crkvi i vjernicima. Dakle, tu apsolutno odbacujem bilo kakve napade i na Svetog Oca. Gledajte, Stepinac je imao mučenički život, očigledno ga i proglašenje svetim prati u nekom tom stilu, ali evo, on stvarno jest jedan svjetli lik hrvatskog naroda, sačuvao dušu hrvatskog naroda u teškim vremenima. Za nas je već svet i vjerujem da ćemo i taj datum... Još jedan vaš angažman, možda su gledatelji zaboravili, to je bio angažman oko branitelja Veljka Marića. Je. Ako se ja ne varam, Veljko Marić je opet u zatvoru. Jel? Da, i to je jedan od najvećih naših apsurda koji je meni, kako da kažem, to vam pokazuje u stvari koliko je ta naša politička garnitura dodvornička, ponekad anacionalna, udaljena od stvarnog života. Znači, mislite da Veljko Marić ne bi trebao biti u zatvoru? Ne, ja smatram da je Veljko Marić trebao imati pošteno suđenje u Hrvatskoj. I onda, mislite da nije imao? U Hrvatskoj on uopće nije imao suđenje. Nije imao uopće suđenje. Ne. Znači, što se dogodilo? Dogodilo se to da on je bio prijevoznik, radio je kao prijevoznik u to vrijeme. On je prelazio srbijansku granicu i na srbijanskoj granici je doslovce otet. Jer ne možemo to zvati uhićenjem, zato što je nakon toga... To znamo, da. I onda je suđen u Srbiji. I tako je, suđen onda je došao u Hrvatsku i što se onda dogodilo? Ne, ali nevažno je, jako je važno ovaj dio. Znači, on je osuđen u Srbiji, on je dobio znači smještanje u zatvor. Ja sam u principu, proučavajući njegov slučaj, shvatila da se Srbija uzela ovlasti malog Haga tim zakonom i da je taj zakon prijetnja za još 300-tinjak hrvatskih branitelja koji su na listi Srbije, jer je to objavilo njihovo srbijansko tužiteljstvo, tu brojku. I ja sam smatrala da je to ozbiljan problem. Naručila sam pravnu analizu tog zakona, jer ja nisam pravnica i Akademija pravnih znanosti Republike Hrvatske potvrdila da je Srbija si uzela ovlasti malog Haga, da u međunarodnom kaznenom i poredbenom pravu tako nešto nije zabilježeno. I to je potvrdio i recenzent sa Harvarda. Na osnovu tog sam ja pisala amandmane koji su usvojeni u Evropskom parlamentu i traženo od Srbije da promijeni taj zakon, što do danas nije učinjeno. No, u međuvremenu, na temelju tih mojih pritisaka, se dogodilo, jer sam ja Veljka Marića posjetila i adresirala to na više strana, se dogodilo to da je Srbija bila spremna transferirati Veljka Marića u Hrvatsku. No, što se ta događa? Vi imate Vladu Zorana Milanovića, Vesne Pusić i Orsata Miljenića, koji umjesto da kad dolaze do transfera u Hrvatsku omoguće čovjeku koji je hrvatski državljanin suđenje pred hrvatskim sudom, koji će onda dokazati je li kriv ili nije. Ja nikad u to nisam ulazila. Oni potvrđuju presudu Beogradskog suda i stavljaju Veljka Marića u zatvor u Hrvatskoj. Znači,
to je nešto što... Jeste li ga u posljednje vrijeme posjetili nakon svega toga? Ja sam bila kod njega kad je preseljen u Glinu. Jesam. Da. Bila sam kod njega u Glini. Vi znate da je on i tad u tom trenutku očekivao da će doći do možda pomilovanja. Tu je, čini mi se, došlo koliko sam ja komunicirala sa njim i sa njegovom obitelji do neke procedure, pogreške u proceduri. Dakle, ne bih htjela krivo reći, samo prenosim ono što je meni rečeno. Da je u stvari se od njega očekivalo da on napiše zahtjev za pomilovanje, a on je smatrao da ako napiše taj zahtjev da time priznaje krivnju, on se smatrao nedužnim, a očigledno ured predsjednice bez tog zahtjeva ne može postupati. Tako je meni objašnjeno i tu je, evo, situacija takva kakva je. Jel? Ali ono što je bitno, znači, ja sam tad molila gospođu Pusić kad sam dobila sve te analize. Molila sam premijera Milanovića da me primi, nije htio, Orsat Miljanić me nije htio primiti, gospođa Pusić me je primila, ja sam joj donijela tu analizu i rekla sam da smatram da je to ozbiljan problem i da mi trebamo Srbiji uvjetovati otvaranje pregovora sa izmjenom tog zakona. Znači, to su dva članka koja se trebaju promijeniti, članak 2 i 3. Ona je to odbila. Tako da su Srbiji otvoreni pregovori bez ikakvih uvjeta. Obzirom da je premijer Plenković u to vrijeme bio zastupnik u Europskom parlamentu, on je upoznat s ovim što sam ja radila i ja bih voljela da on u stvari postavi Srbiji uvjete za zatvaranje poglavlja upravo promjenom tog zakona i poštivanjem hrvatske nacionalne manjine u Srbiji, jer su oni tamo građani drugog reda, nažalost. Evo da se vratimo još malo, kad imate zaista burnu i bogatu političku karijeru. Dakle, bili ste mladi dosta u Hrvatskom saboru u dva navrata. Suspendirali su vas jedan put iz HSS-a. Međutim, meni je jedan najzanimljiviji dio. Vi ste bili i glasnogovornica Mesićevog izbornog stožera. Ja vas znam i tako. Ja sam u stvari radila za jednu PR agenciju koja je dobila posao u kampanji. Znači, ja nisam bila formalno zaposlena za gospodina Mesića, nego sam radila u agenciji za odnose s javnošću koja je bila angažirana na kampanji i onda sam vodila taj jedan dio poslova koji su se odnosili na komunikaciju sa javnošću. Mogu reći da je to za mene bilo jedno novo i bogato iskustvo. Ja sam već imala iskustvo u odnosima s javnošću jer sam radila u Ministarstvu zaštite okoliša na tim poslovima, ali sasvim drugačije vam je kad ste vi u izborima i kad radite politiku. Možda je to razlog zašto mnoge agencije za odnose s javnošću zaziru od političkih kampanja, jer nije to baš, evo, lagan posao. Kako je bilo surađivati s Mesićem? Da gledateljima pojasnim, Mesić je inače bio i kandidat Porečke skupine, dakle HSS-a u kojem ste vi tada bili i vi ste tada izabrani. Ja sam bila članica. Članica, da. Kako je bilo raditi s Mesićem? Pa dobro, ja nisam skroz direktno surađivala s njim. Više sam surađivala sa timom koji je bio zadužen, jer to znate da stožer funkcionira po nekim svojim pravilima. I dakle, surađivala sam najviše sa ljudima u agenciji za koje sam i bila zaposlena. Tako da, bilo je, koliko se sjećam, nekih baš nepredvidivih situacija. Jer u stvari, agencija ima taj posao da pokuša strateški postaviti komunikaciju prema van i kontrolirati tu komunikaciju, a to je nekad bilo doista nemoguće. Dobro, da se vratimo, u uvodnom prilogu smo rekli da ste vi zapravo dobili neznatno manje glasova od Amsterdamske koalicije, dakle, u kojoj je Hrvatska seljačka stranka. Dakle, gdje je Beljak doveo HSS? Pa, bojim se da ga je doveo do propasti, evo, iskreno rečeno. Kad je nas izbacivao, mene još stotinjak najutjecajnijih ljudi iz stranke, tad je bilo oko 43.000 članova, sad mi kažu da ima svega par tisuća članova. Pa vidite i po broju glasova koje on osvojio, on je 5.000 nešto glasova osvojio. Znači, on je osvojio 10 puta manje glasova od mene. To pokazuje da ni HSS-ovci nisu glasovali za njega. I evo, mislim, ja sam tu žalostna zato što nas, naša pravna država nije zaštitila. Znate, mi smo u stvari dobili podatke da je Krešo Beljak lažirao neke skupštine na terenu i na temelju tih lažno izabranih delegata organizirao glavnu skupštinu. To znači da ta glavna skupština nije pravovaljana. Sve to smo dostavili u Ministarstvo uprave i gospodin Kuščević je s tim upoznat od prvog dana svog mandata. Evo, prošlo, ja mislim, pa već više od 2 godine. Taj predmet do dan danas nije riješen. Premda su neki njegovi suradnici, kad smo razgovarali, rekli da smo mi potpuno u pravu, ali eto, da ovisi o ministru kako će to biti riješeno. I ja mislim da
nije to dobro. Mi smo to tužili u Upravnom sudu. Očekujemo ročište. Nadamo se da neće biti pojeo vuk magare, ali... Ne bi bilo prvi put. Ne bi bilo prvi put, ste u pravu, ali evo, vidjet ćemo da li će išta od HSS-a ostati nakon vladavine Kreše Beljaka. Da. Možda li HSS na tragu ovih evropskih, dakle, kretanja, dakle vidimo da zeleni strahovito jačaju, dakle koji se zalažu za čisti okoliš, za protiv klimatskih promjena. Može li HSS zapravo u tu nišu lijevih stranaka ući? Ne bi bilo povijesno gledajući prvi put. Stipe Radić je učlanio HSS-u, Zelenu internacionalu, čije sjedište je bilo u Moskvi, tako da je sreći. Ja mislim da ovaj nagli zaokret koji Beljak radi prema lijevo nije dobro prihvaćen. I to vidite i po ovom osipanju glasova koje se događaju. Ne znači da nešto što je zeleno mora biti nužno lijevo. To je percepcija koja se stvorila medijski. Vi kad pogledate filozofiju koju članovi HSS-a žive, a to vam je ona i seljačka mudrost, o tom je Maček govorio. Jedino seljak zna živjeti u skladu sa čovjekom, Bogom i prirodom, jer jedino seljak zna da Bog oprašta svakome, čovjek po nekome, a priroda nikome. I ti ako želiš proizvoditi pod vedrim nebom, ti stvarno moraš imati taj istančan osjećaj za tu ravnotežu, da tu prirodu ne oštetiš, da znaš izbalansirati, jel? Dakle, nikad po meni zelena ideja kao takva se ne bi smjela vezati uz ljevicu. Ali Beljak niti je HSS pretvorio u zelenu stranku, niti ju je pretvorio u ljevicu. On je nekom tom svojom diktaturom proletarijata uveo nešto čudno. To je faraonski sustav gdje ono, vi se njemu ne sviđate, on vas izbaci i uvede nekog drugog. Znači, nema tu sad izbora više. Nema Evo, ostalo nam je samo minuta. Spomenuli smo, dakle, predsjedničke izbore u 12. mjesecu ove godine. Hoćete li se kandidirati za predsjednicu Republike Hrvatske? Nisam razmišljala o tome. Vidim da će biti puno kandidata, da ima puno zanimljivih novih lica, da je i gospodin Kolakušić najavio kandidaturu i da ni Miri Škori nije to strana ideja. I sasvim sigurno vjerujem da će i aktualna predsjednica ići u tu utrku. Vidjet ćemo kakve će programe ponuditi ljudi. Ko će Ali nije, ako sam vas dobro shvatio, nije isključeno da se i vi kandidirate. Pa nisam razmišljala o tome uopće. Evo, znači, ja svaki posao koji radim, radim temeljito i do kraja, tako da još mi predstoji mjesec dana ovog mandata u Europskom parlamentu. Evo i pokroviteljica sam nekih... I što ćete onda raditi? Nekih manifestacija koje trebamo odraditi. Prvo što sad radim, vodim mlade poljoprivrednike, najbolje mlade hrvatske poljoprivrednike u Bristol, jer sam im to obećala da će se predstaviti tamo. A onda ćemo vidjeti, evo ima vremena za razmisliti o tome u kom smjeru ići, no sasvim sigurno bit ću na tragu ovih aktivnosti koje sam i do sad radila. Dakle, imam svoje stabilno biračko tijelo, to se pokazalo još jednom i njihove interese ću i dalje zastupati i štititi. Hoćete li osnovati neku stranku? Pa evo, prerano je sad stvarno govoriti, još jako friško nekako sabiremo dojmove od izbora, pa ćemo vidjeti. I jedno zbiljana, samo kratko pitanje, hoćete li organizirati i vi prosvjede protiv skladištenja nuklearnog otpada u vašoj županiji? A ja sam ih već organizirala, da pače, vi znate da je mojom aktivnošću spriječena gradnja odlagališta na Moslavini. Na Moslavačkoj gori. Mi smo, kad je riječ o Trgovskoj gori, znači ja cijelo vrijeme zagovaram dijalog sa Slovencima, ja sam tu osobno razgovarala i sa Francom Bogovićem, koji je nekad bio gradonačelnik Krškog, sad je europarlamentarac. Slovenija čak je i predvidjela kazetu za zbrinjavanje našeg dijela nisko i srednje radioaktivnog otpada, no oni mi kažu da naša hrvatska strana s njima do dan danas tu temu uopće nije otvorila. Dakle, ja se apsolutno protivim gradnji odlagališta nuklearnog otpada na Trgovskoj gori, ali i bilo gdje u Hrvatskoj. Mislim da to nama ne treba i da se problem treba riješiti u dijalogu sa Slovenijom. Postoje zakonska ograničenja zašto je to nemoguće, ali nemamo više vremena. Ja vam u svakom slučaju zahvaljujem što ste bili gošća za Jedan televizije. Hvala vama i pozdrav gledateljima. A mi, poštovani gledatelji, ponovo se vidimo u četvrtak u 20 sati i 5 minuta. Lijena, hvala vam. Hvala vama.